Ćao ljudi, dobrodošli još na jedan tutorial. Znači ću vam pokazati kako da napravite svjetionik u Minecraftu. Prvo što će vam trebati jeste metalni blok. Evo. Postavit ćete ovako 3 u širinu i 3 u dužinu. U stvari da li ovo 2 ili 3, ne znam. Svjetionik ćete napraviti ovako. Stavit ćete jedan ulaz. Kao u radnoj tabli. I ovo ćete ovako. I sad, ne znam koliko ćemo u visinu, ne treba puno. U stvari ne treba ništa u visinu, malo sam zaboravio. I ovdje ćete staviti blok i svjetionik. I pored svjetionika ćete staviti... ne treba ništa. To je to za ovaj tutorial. Hvala što ste gledali video. Ćao!